Unatoč neizvjesnosti koja je vladala prije njenog početka, turistička sezona na području općine Fažana pokazala se rekordnom, nadmašivši i predpandemijsku 2019. Pokazuju to brojke prema kojima je općinu Fažana ove godine posjetilo 147 tisuća gostiju koji su ostvarili 1.115.000 noćenja. Znači, kao rekla sam, najviše do sada u povijesti turizma Fažane ostvareno. Prethodne godine, odnosno dvije, ako nekako idemo, gledamo to referentno u odnosu na prošle godine, onda je u odnosu na prošlu godinu to povećanje u noćenjima za 28%, a u odnosu na 2019. je povećanje 5,5%. Tradicionalno najbrojniji s više od trećine od ukupnog broja bili su njemački gosti, koji su usto ostvarili 35% više noćenja nego 2019. Značajan porast dolazaka i noćenja zabilježen je i kod nizozemskih gostiju koji preferiraju kampove. U odnosu na 2019. imamo povećanje i sa tog emitivnog tržišta čak za 45%. Tako da je to izuzetno značajno. Značajno iz toga ako to usporedimo s nekakvim brojkama na razini Istarske županije, gdje su Nizozemci tu u povećanju na 10%. Znači, možemo tu stvarno reći da je prvenstveno Bee Village, ali mi zajedno sa njima, jednom zajedničkom kampanjom na nizozemskom tržištu, da smo uspjeli evo ostvariti neke zacrtane ciljeve i čak i više nego što smo mislili. Također rast bilježe i domaći gosti, te oni iz Austrije, Češke i Poljske. A s obzirom na ugodno i toplo vrijeme, gostiju još uvijek ima. Mislimo da smo otprilike dosegli taj neki svoj održivi maksimum i da bismo u stvari dalje morali raditi ne na rastu, nego u stvari na razvoju naše destinacije. To znači podizati kvalitetu i održavati ovaj broj turista, ali i značajno ovaj kvalitetnih. No čini se kako unatoč potrebi za održivim razvojem, općina Fažana još nije iskoristila sve svoje turističke potencijale. Ono što općini Fažana nedostaje, to su hoteli koji su vrlo važni kao smještajni kapaciteti za razvoj cjelogodišnjeg turizma. Prema općinskim planovima, upravo se u daljem turističkom razvoju predviđa izgradnja novih hotelskih smještaja. U planu su dva hotela koje bi se gradila, jer bez tog sadržaja, bez hotelskog sadržaja ne možemo razvijati turizam. Ja sam rekao da nama je skoro 50% već sada skoro privatni smještaj. To je dobro, ali bez takvog sadržaja da se ona produži sezona cijelu godinu, ne možemo razvijati turizam. A s novim hotelskim smještajem te izgradnjom sportske infrastrukture koja se također planira, otvara se mogućnost i razvoja sportskog turizma u pred i po sezoni. Više o ovoj i drugim aktualnim općinskim temama donosimo u ovotjednom izdanju Kronike općine Fažana u nedjelju u 19 sati.